Novi globalni nalazi pokazuju da ovisnost o fosilnim gorivima i spor napredak u prilagodbi klimatskim promjenama izravno ugrožavaju zdravlje i živote. Kako je 2024. bila najtoplija godina otkako mjerimo, prosječna osoba bila izložena rekordnih 16 dodatnih dana opasne vrućine, gotovo 4 puta više nego 1990-ih. Smrtnost povezana s vrućinom porasla je 23%, dosegnuši 546 tisuća ljudi godišnje. Toplinski valovi, suše i požari dodatno uništavaju sredstva za život, gospodarstvo i ekosustave. Samo je u 2024. izgubljeno gotovo 640 milijardi radnih sati zbog ekstremne vrućine. Ipak ima i dobre vijesti. Klimatska akcija, posebno odmak od ugljena, spašava živote. Procjenjuje se da time je spriječeno 160 tisuća preuranjenih smrti. Važno je razumjeti, ne prijeti klima, nego naše prekoračenje granice koje ona određuje.